Još sam fino spavao, a mogla bi još malo. Baš sam umoran.
Što je vani lijepo. Sigurno ćemo danas ići u Senj. Idem potražiti ostale. Gdje ste svi? Budan sam. Jel idemo danas u Senj? Zanimljivo. Nema nigdje nikoga. Otići ću se malo prošetati. Možda nađem nekog od svojih. Joj, što je ovo bilo? Gdje ću se sagrati? Idem vidjeti li me slijedilo. Dobro je, nema nigdje nikoga. Spasio sam se. Što je sad to? Nitko me nije zvao preko Skype-a godinama. Baš me zanima tko je. Bog siluje. Ja sam zapovjednik organizacije za borbu protiv čudovišta iz drugih dimenzija. Ti se sada nalaziš u drugoj dimenziji i ovdje nema nikoga osim mene i mog tima, tebe i čudovišta koje pokušavamo uloviti. Ti si izabran da nam pomogneš uloviti čudovište koje si već susreo. Ja? Ali zašto baš ja? Kako vam mogu pomoći? Ja ne znam ništa o hvatanju čudovišta. Ništa se ti ne brini. Dobro ćemo te opremiti i moći ćeš poraziti čudovište. Dobro, što trebam napraviti? Poslat ću ti u poruci gdje trebaš otići. Samo prati upute i ništa se ne brini. Tamo te već očekuju i prepoznat će te. Pozdrav! U redu, pozdrav.
poruka. Meni ovdje ništa nije jasno. Sve mi izgleda isto i nigdje ne vidim nikakvu trgovinu. Kad bi bar neko naišao da ga pitam za pomoć. Možda ću unutra pronaći nekog ko će mi pomoći. Dobar dan. Dobar dan. Očekivao sam te. Brzo si me pronašao. Gdje sam ja to? Tko si ti? Kako to da govoriš? Tamo si gdje trebaš biti. Točnije, tamo si gdje te zapovjednik poslao. Nisam mislio da će to ovako izgledati. Pa gdje je ta oprema? Evo je. Pa to izgleda kao puška na vodu. Pa to je sigurno neka šala. Evo, uvjeri se. Dobro, što trebam napraviti? Uzmi ovu pušku i naciljaj prema onoj meti tamo. Okej. Wow, ovo stvarno radi. Čudovište, pazi se, jer ja dolazim. Sad si opremljen za lov na čudovište. Sretno. Hvala. Halo. Bog siluje. Sada, kada si naoružan, spreman si za borbu, moram ti još nešto reći. Pogledaj u kovertu koju si dobio od mačka. Ona se nalazi u tvom džepu. Tu bi se trebala nalaziti jedna karta. Je li tu? Da, to je nekakva karta. Što s njom? Ona ti daje posebne moći kojih inače ne bi imao. Tako, na primjer, dok god imaš tu kartu u sebe, nitko te ne može ozlijediti. Super! Moraš paziti na kartu, jer ako je se netko dočepa, on dobiva sve njezine moći. Zato dobro pazi na nju. Pamet u glavu i sretno s borbom. Idem odmah poraditi čudovište. Da, to sam ti zaboravio reći. Čudovište po noći dobiva posebnu moć i nitko mu ne može ništa. Zaštićen od svih mogućih napada. Pa što onda da radim cijelu noć? Iako se nalaziš u drugoj dimenziji, san ti je potreban kao i u stvarnosti. Zato odi kući i dobro se naspavaj za veliku borbu. U redu, pozdrav.
Ovo je bilo opasno, ali ne znam zašto je došlo. Ali dok imam ovu kartu u sebe, siguran sam. Joj, izadio sam me kad sam legao. Idem me potražiti. Gdje li je karta? Halo, zapovjedniče, čudovište je uzelo kartu i otišlo. Napalo me, nisam ništa mogao. Što? Čudovište ima moju kartu, što ću sada? Kako si to mogao dopustiti? Izgleda sam zaboravio da tužete za sobom. Ajde dobro, ali ovo je sada veliki problem. Čudovište je sada nepobjedivo. Ono je prije bilo nepobjedivo samo po noći, ali sada mu više nitko ništa ne može ni po danu. Pa mogu isto napraviti. Ništa. Jedini je način da mu ukrademo kartu, ali ti nisi spreman za to. Moj sin i ja ćemo to izvesti kad dođemo. Silvije, halo, gdje si? Prekinuo je. Valjda neće napraviti neku glupost. Ide.
se usudio doći u moju jazbinu, pa nešto što je moje. Ne, ja sam se usudio doći u tvoju jazminu, uzeti nešto što je moje i što će mi pomoći da te porazim. Evo ti na! Zar si stvarno mislio da me možeš pobijediti s tom jadnom puškicom? Evo ti još! I još! I još! Gdje si nestao? Gdje si se sakrio? Izađi! Pa gdje sam to? Izgleda mi poznato. Kako sam se ovdje stvorio? Ja sam te doveo. To je jedna od mojih moći. Mogu te prebaciti bilo kada i bilo gdje. Zašto si me doveo? Pa porazio bih čudovište. Ja ne bih bio tako siguran, a i uostalom bila je noć i ne bi mogao ništa napraviti. Da, istina. Ispunio si svoj zadatak, vratio si kartu i sada si ponovno nepobjediv, a čudovište je po danu slabo i ranjivo. Tako je! Pa uspio sam! Jupi! Da, a sada otiđi u sobu pokraj i naspavaj se. Sutra te čeka velika bitka. Dobro. Što reći? A baš sam fino sanjao. Čekaj! Pa zar nije bio san? Moram se brzo pripremiti za borbu. Čudovište dolazi ovdje, pripremi se. Ocijenio sam te sinoć. Mislim da si odličan borac i da ne zaslužuješ biti u ovoj dimenziji. Ja ću te vratiti u tvoju dimenziju ako mi predaš kartu. Nema šanse. Siguran sam da me ne možeš vratiti. A i kad bi mogao, ne bi to učinio. Zato ti ne dam kartu. Ovo ti je velika pogreška koju ću ti skupo naplatiti i to danas. Jel da? Rekao sam ti da ću ti ovo skupo naplatiti. Trebao si mi predati kartu dok si još mogao. Sada nemaš više ni karte da te štiti, ni puške da pucaš. Gotov si. Mislili su mene pobjediti. Malo kasnim, ali bitno da sam stigao. Ma ne kasnite uopće. Došli ste u pravi trenutak. Silvije, puno ti hvala. Bez tebe ne bismo uspjeli poraziti ovo moćno čudovište. Ma nema na čemu. Silvije!